U studiju mi se sada i pridružio dosadašnji zastupnik Domovinskog pokreta u Hrvatskom saboru, Stipo Mlinarić. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i gledateljima. Prvo pitanje koje sam malo prije postavio Mirele Ahmetović, jeste li vi mogući partner u nekoj vladi Zorana Milanovića nakon izbora? Ajmo prije partnera i prije izbora, prije svega da mi date samo dvije minute, da mi date... Ovo je vrijednije od svakog izbora, ovo je vrijednije od mog izbora, hoću biti saborski zastupnik, nije, ja bi sad potpisao da neću, da bude sreće u tome. Prije 7 dana došao sam do saznanja i vrlo velikih indicija za jednu masovnu grobnicu u istočnoj Slavoniji. Neću reći sad ime, da ne bi mediji dolazili tamo i ometali rad institucija. Obavijestio sam institucije, obavijestio sam SOU, krim policiju, našao se sa njima 11 sati gdje sam im rekao da dođu blizu toga i onda sam ih odveo i pokazao sam im. Danas je počelo iskapanje na toj lokaciji jer velike su indicije da je ispravna i točna lokacija koju sam ja došao preko centra doktora Ivana Šretara. U biti sam sam uspio stupiti u kontakt s čovjekom koji živi ne u Republici Hrvatskoj i kojeg sam otišao po njega, doveo ga, pokazao mi je i mislim da je to za mene da otkopaju tamo moje prijatelje, da obitelji sahrane svoju djecu. To je za mene veća vrijednost nego svi izbori, sve stolice u onom saboru koliko i tamo stoji. Ako to bude, ja ću biti ispunjen i sretan. I sretan sam i ovako, jer uspio sam napraviti jednu stvar koju država ne može napraviti sa svim svojim institucijama, s novcima, sa resursima. Ja sam sam uspio napraviti i osim toga, jučer sam odnio u DORH 11. kaznenu prijavu ispred centra dr. Ivana Šretera za logor Aleksinac. To je rudnik u Srbiji, za taj logor vjerojatno ni vi niste čuli, a vjerojatno ste pratili i Domovinski rat i sve. To je jedan rudnik u Srbiji gdje sam odnio kaznenu prijavu s imenima i prezimenima sa dokumentacijom, da ne mislite ti svih 11 kaznenih prijava su radila najbolja dva odvjetnička ureda u Republici Hrvatskoj. To je Berislav Živković koji je bio glavni državni odvjetnik 90-ih i to je Ivo Farčić koji je bio u timu gospodina Gotovine, generala Gotovine. Prema tome, centar dr. Ivana Šretara u godinu i dva mjeseca od kad sam ga osnovao, napravio sam više nego državno odvjetništvo i država, a i ovo za masovnu grobnicu. Samo da sad razjasnimo sve ove stvari koje ste mi sada rekli. Dakle, prvo, Aleksinac, to je, kako ćemo ga nazvati, sekundarni logor, odnosno to je logor u kojem su ljudi iz Vukovara, pretpostavljam prije svega. Da. Ne bih vas htio šokirati sa još nekim saznanjima o tome, jer neću govoriti zbog obitelji. Tamo se spominje jedno ime da je bilo zaprimljeno u Aleksincu, a na kraju je nađen iskopan na Ovčari, to prvi. Prema tome, znači da su neki ljudi po tim dokumentima, njihovim dokumentima, pričamo o njihovim dokumentima, da nas gledatelji mogu upratiti, da ne govorim ja da me to neko rekao u kafiću ili u restoranu negdje, ili da me to rekla časna sestra naša s kojima ja bi više volio sjediti, nego to su njihovi dokumenti, JNA dokumenti, gdje se vidi da je taj čovjek doveden u Aleksinac, ne samo on, dovedeni su i drugi branitelji pod imenom i prezimenom koje je sve predano u DORH, a taj jedan čovjek je izgleda vraćen u Vukovar i ubijen je na Ovčari, na onoj jami, vjerojatno kasnije, i otkopan je među prvima. To sam sigurno po ekshumaciji kako je išla Ovčar, ali nažalost brat mi je na Ovčari iskopan, pa sam pratio to itekako pozorno. Koliko ljudi je bilo u Aleksincu? Par stotina ljudi je prošlo kroz Aleksinac, ali ima ljudi koji su ostali u Aleksincu, nažalost, ubijeni. Što se tiče ove masovne grobnice koje ste otkrili, ona je pretpostavljena na području Vukovarsko-srijemske županije. Neću vas gnjaviti sad sa lokacijom, ali samo da ljudima bude jasnije. Da, točno. I to pretpostavljate da su tamo žrtve vezane uz Vukovarsko područje. Bitku za Vukovar. Uz bitku za Vukovar je jedan dio civila i branitelja. A broj ljudi koje eventualno očekujete ili vam je to sad prerano spekulirati? Prerano je spekulirati ili znam s čim se susrećem. Znači, ovdje hvalim institucije Hrvatske države, znači hvalim SOU, reagirala u minuti su reagirali, policiju u minuti su reagirali, znači apsolutno to i sad je ministarstvo branitelja nisam obavještavao sam samo SOU i krim policiju. Ministarstvo branitelja je pustilo tu informaciju u javnost, ako se ne varam jučer. Zato sam sad to i rekao, jer vidim, bojim se da ne počnu manipulirati s
tim. Ja sam šutio s tim, ja sam mogao dovesti novinare na to mjesto i pokazati, napraviti presicu tamo, da sam ja htio manipulirati s tim. Ali vidim da su krenuli ministarstvo, počeli su puštati nešto da on ne. Ja sam doveo SOA-u i krim policiju, imam službenu zabilješku da sam im doveo tog i tog datuma, toliko i toliko sati na tu i tu lokaciju i doveo sam. Ne želim u tome nek ministarstvo branitelja odradi svoj posao, nek uspiju naći, ali što sam htio reći, nikad ne možete biti sa 100% sigurnošću. Sve indicije pokazuju da je to. Ali, pošto znamo s kim smo se borili i što su radili, pogotovo poslije, kad su vidjeli da će to doći pod, da će se vratiti Hrvatska u svoje granice, oni su otkopavali te, nažalost, na mnogim mjestima gdje je isto bilo indicija da su naši zakopani, pa kad su i ministarstvo došlo i počelo kopati, našli su izmješanu zemlju, našli su komade odjeće, ali nažalost nisu našli tijela branitelja jer su premještane grobnice. Tako da neću spekulirati, nek prvo ministarstvo kad napravi ovo izvijestit će oni hrvatsku javnost. Vam je, osoba koja vam je otkrila lokaciju je osoba koja je bila uključena u egzekucije ili samo netko tko je živio svjedok? Živi svjedok. Ali živi svjedok koji je vjerojatno bio tamo učestvovao u napadu ili mobilizirane lovo, ali čovjek je, vidim da je znao što govori. Jer ja, kad smo prvi kontakt uspostavio sa njim... Jeste li vi ili on s vama ili vi s njim? On sa mnom prvi kontakt je uspostavio. On sa vama? On sa mnom. Znači on je imao potrebu... On je imao potrebu, da. To reći. I prepoznao je u meni da to što... Nije to meni prvi kontakt. Sad ću vama reći u emisiji, to nikad nisam nigdje govorio javno, pa znate, dobro, pratite i moj rad kao saborsko zadnje. Ja nikad stvarno s tim nisam mahao, niti išta. Imao sam ja više kontakata, ljudi koji mi se javljaju, ljudi koji su s one strane, normalno s one strane, koji su se borili s one strane, jer su prepoznali u meni da sam s ovim centrom, doktor Ivana Šretera, radim od srca i radim sa najboljom namjerom. Stvarno ne radim s nikakvom mržnjom i meni je, ja da znam i da dobijem informaciju, da mi se isto neko javi, da kaže da su pokopani Srbi negdje, ja bi isto stvar napravio, pozvao bi SOA-u, krim policiju, ministarstvo branitelja da se ljudi otkopaju i da se sahrane. Svako ima pravo na svoj grob. To je onaj minimum. Tu nema kod mene spekulacije. I to ljudi prepoznaju. Tu jednu iskrenost, tu jednu poštenje i rat je za nama. Ajmo te sanirati ratne ožiljke koje nose obitelji, koje nisu našli svoje obitelji. Kako god se oni zvali, kako god se oni prezivali i kako god su uniformu nosili, ajmo probati da te ljude sahrane, dobiju svoj grob. Prema tome, mnogi ljudi mi se javljaju i kad ja vidim da je nešto ozbiljno, kad mi se taj javio, ja sam mislio da on misli na ovu grobnicu koja je otvorena prije godinu dana. Onda kroz razgovor sa njim danima i nalazenje jedno tri puta sa njim sam shvatio da on ne govori o toj grobnici, da on zna za tu grobnicu, da je vidio, popratio u vijestima i to je rekao, to je druga lokacija. E, kad sam vidio ta druga lokacija, onda sam reagirao i uspio sam. Ova lokacija koju sad se istražuje nakon vaše informacije, je li to po vašim saznanjima ili po saznanjima vašeg izvora sekundarna ili primarna grobnica? On pretpostavlja, ili što je rekao, to je potvrđeno odmah na licu mjesta kad smo došli tamo, da je tamo bili ukopane neke oruđa koja su udarila po Vukovaru, kasnije po Osijeku, i da su tu, znači, u te rupe zakopani ti ljudi. Sad, da li su oni premještani 93. 4. 5. godine, taj čovjek to ne zna, niti ja to mogu znati, ali to je najmanji problem da to se pretraži, da se to vidi, to nije veliki problem, to će naši, ja vjerujem, institucijama. Mislite li da bi ovo moglo potaknuti možda i neke druge svjedoke? Ja pozivam ovim putem sve ljude da se jave anonimno, kako neću otkriti, niti sam htio otkriti bilo kome, znači totalna anonimnost, ako čovjek želi reći, nije moje da ja to istražujem, čovjek je došao, rekao i meni je cilj da se ljudi nađu i sahrane. A onda je na institucijama države da vide ko je to napravio, šta je to napravio, tu je policija, tu je SOA, tu su ljudi koji rade svoj posao, neko oni rade dalje. Ali ja pozivam ovim putem sve ljude da se jave slobodno u centru doktora Ivana Šretera. Anonimnost je 1000000% zagarantirana. Cilj je pronaći ljude koji su nestali. I drugo, cilj je da one koji imamo saznanja, dokumentaciju, da ratni zločinci odgovaraju. Ja ne želim kad dođem na more, i kad stavim ručnik sa svojom ženom i sa svojom djecom, ne želim da pored mene bude ručnik od nekog čovjeka koji je bio ratni zločinac na bilo kojoj strani ili bilo gdje. Ja to ne želim. Prema tome, ratni zločini ne zastarijevaju, ratni zločini se, ako ima dokaza i ovoga, trebaju procesuirati, treba istražiti, treba ljude kazniti, da usluže svoju kaznu i to je to.
Dosta teško nakon ove informacije koje ste sada podijelili preći na ove dnevno politička pitanja. Ali meni je ova informacija puno, ne informacija, meni je ova stvar puno bitnija nego sve drugo. Ja bi ovo sada, kažem, bio spreman reći neću, baš me briga za onu stolicu u Saboru, baš me briga za izbore. Ako ljudi nađu i moje obitelji koje ja poznajem od moga Tome Šestana, majka Marija, da sahrani svoga sina ili neko od tih prijatelja mojih ili od Marka Babića, roditelji, da pokojnog, nažalost, da mog prijatelja, da obitelj sahrani svoje i da ima gdje upaliti svijeću za Sisvete i gdje se pomoliti, za mene to vrijednije od bilo šta na ovom svijetu. Nema tog novca za koje bi ja prodao tu ispod te crte, ja u životu ne idem za bilo što. Ovo, to je tako. Mislite li da država može napraviti više? Mislim da je država mogla napraviti više i morala napraviti više. Sada, a nakon ovoliko desetljeća? Mislim da opet se može napraviti. Vidimo da se može napraviti. Evo, imate primjer, evo sad ću uzeti primjer, jer tu sam svjedok u tom suđenju majora Vojislava Medića na Županijskom sudu u Osijeku. Sad će biti, ja mislim, za par mjeseci presuda. Znači, čovjek koji nas je ispitivao, major Kosa, koji nas je ispitivao u logoru, koji je bio jedan od organizatora logora i svega. Znači, kako je može biti kasno? Pa vidite da čovjeku se sudi i uhvaćen je prije godinu i pol dana. Karikiram. Znači, sve se može napraviti, nikad nije kasno. Neki ljudi jesu umrli, Kadijević, karikiram, ili neki ljudi, ali ima ljudi koji su bili u zapovjednom lancu, koji su bili direktno odgovorni za mnoge. Znate na što sam mislio kad sam pitao je li sada kasno? Dakle, koliko je jednostavno sada sakupiti dovoljnu količinu dokaza nakon toliko godina i sa toliko ljudi koji više nisu s nama, koji su bili žrtve, pa preživjeli, ali naprosto stradali i od posljedica rata na ovaj ili onaj način, koliko je sada moguće zapravo kompletirati predmete koji možda nisu kompletirani? To vas hoću pitati. Dakle, ove prijave koje vi podnosite kroz svoj centar, je li to država mogla podnijeti prije 15 godina, 20? Jest. Točno je. Mogla je država to napraviti puno ranije i procesuirati možda još neke ljude koji su bili živi. Ali ovi ljudi koji smo mi podnijeli, ne ja, ne Stipo Mlinarić, nego Berislav Živković uz dokumentaciju ili Ivo Farčić uz dokumentaciju, je podnesene kaznene prijave protiv živih ljudi koji žive na teritoriju Srbije. Sad ću uzeti primjer. Žive na teritoriju Srbije, to su živi ljudi. To nije podizane kaznene prijave da bi ja došao kod vas u emisiju i pa govorio pričam. Ja mislim podigao danas kaznene prijave. Pa tako mogu svaki dan podijeti 10. Samo ću vam reći, evo ovu jednu rečenicu ću vam reći. Nakon druge kaznene prijave koje je centar podnio, ja odnio osobno u Gajevu, nazvala me gospođa Šipek i kad je vidjela da je to ozbiljna kaznena prijava, da to nije ono u dnevno političke svrhe, gdje svaki političar tuži svakoga ili nekog direktora, podnese kaznenu prijavu, sam je ispunio na A4 i odnese. Nego nisu vidjeli da to radi ozbiljan odvjetnik i da radi s ozbiljnim dokumentima. I ona me je pozvala i rekla je, do sljedeće kaznene prijave donesite meni u ruke. Tako da sam jedna od pola od tih kaznenih prijava gospođi Šipek donio u ruku. Osobno predao. I njezinim pomoćnicima koji su zaduženi za ratne zločine. Ima li pomaka po tim kaznenim prijavama? Ima. Evo, moram reći, ja sam prvi koji kritizira sve što ne valja u državi. Znate da nemam dlake na jeziku i da sam govorio od Plenkovića, o tome Medveda, od bilo koga sam u Saboru bio brutalan, iskren i ono govorio. Ali ako nešto dobro, ja ću pohvaliti, pa bilo ko napravio. Znam da su pod nekim kaznenim prijavama predano policiji u daljnji rad. Ne, nije to tako. Ne može se odmah suđenje napraviti. Pogotovo ne nakon toliko godina. Nakon toliko godina, ali je stavljeno u proceduru kako treba ići, redovnim putem, sve. I to me onda boli, evo, samo još jedna rečenica, prelazimo na politiku kako god hoćete. I onda me boli kad mi je to moj saborski kolega, koji sjedi u saborskim klupama sa mnom, na javnoj televiziji u jednoj emisiji rekao da sam ja osnovao paradržavnu instituciju misleći na centar dr. Ivana Šreta, Ante Deur, ako ne znate ko je, vidim da ne znate, da. Ante Deur na HRT-u u emisiji rekao da sam ja osnovao paradržavnu, ja u tom trenutku nisam mislio na čega mislim, trebalo mi 10 sekundi da uopće upalim i ja da vidim na čeg mislim, on je mislio na centar dr. Ivana Šretera. Centar dr. Ivana Šretera, pokazao sam da ja poštujem institucije ove države za razliku od mnogih političara koji ih ne poštuju i koji i uništavaju ove institucije države, 30 godina ih uništavaju. Ja svaku kaznenu prijavu sam podnio državno odvjetništvo. Kad sam imao saznanje za masovnu grobnicu, nazvao sam SOA-u i krim policiju, čije je to dužnosti je. Znači, apsolutni legalist, apsolutno sve po PS-u kako se radi prema tome. Ali ne dozvoljavam Tomi Medvedu, Anti Deuru, bilo kome da manipulira s mojim radom, što sam ja napravio, da manipulira, da dođe, kaže da smo mi to sad napravili. Ne, niste to vi napravili, napravio sam ja. Ali u stvari nije ni bitno ko je napravio. Ajmo to probati naći te ljude i nek se sahrane. To je najbitnije, a drugo je manje bitno.
Što se politike tiče dnevne, može. Sve se poprilično promijenilo u petak. Je. I vraćam se, sad se moram vratiti na ono pitanje. Nema problema, vrlo rado. Ulazi li Zoran Milanović vama u teren? Vabi li vas u neku svoju postizbornu koaliciju? Možete li se zamisliti kao partner Zorana Milanovića politički? Pa to me neki dan, imao sam presicu u stranci gdje su me pitali, novinar me pitao, hoću li ja ići za Zoranom Milanovićem ili Andrejom Plenkovićem. Znači, u biti me postavio evo, vrlo slično pitanje. Tko su njih dvojica da bi ja išao za njima? Ajmo sad. Kako onda tumačite? Kako ajmo tumačite? Sad uzeti to. Kako tumačite to da vas, ostavimo malo Plenkovića po strani, kako tumačite to da Milanović vas dosta često zaziva zadnjih dana u izjavama? Pa ne, tumačim sad da se stavlja Milanović u fokus poslije toga petka. Napravila se medijska percepcija da su tu dvije strane, tu su dvije planine koje bi se trebali mi svi drugi mali biti kao kamenčići koji ne. Ja mislim da je Domovinski pokret gromada koja će pokazati ovim izborima da mi imamo svoj put, svoj program koji ćemo predstaviti sad 23. u Lisinskom, od svih, od gospodarskog programa, od zaštite sela, o mladima, za stambeno zbrinjavanje, o migrantima, što je ključ ove države, a možemo se vratiti na migrante, vidim da ste i sa gošćom prije, gospođom Ahmetović, razgovarali o tome. To su naše politike Domovinskog pokreta. Mi izlazimo pred naše birače s našim politikama. Ali realpolitički. Će ja ići za Zorana Milanovića ili Andreja Plenkovića? Pa ne, mislim, ali preformulirat ću pitanje. Ako ćete morati birati između toga da podržite većinu Plenkovića, većinu Milanovića ili ostanete u oporbi? Ostaćemo u oporbi kogod ne prihvati naše politike koje mi nudimo, program naš koji mi nudimo, ko ne bude prihvatio taj program. A vidimo da su se opredijelili oba dvojica. Andrej Plenković se i opredijelio za SDSS i na predsjedništvu sad imao je presicu. Saboru. Presjedništva gdje je rekao da je njemu bliži Možemo nego Domovinski pokret. To je Andrej Plenković izgovorio. Svi oni HDZ-ovci koji ovih dana nas zovu, to ću vam reći, zovu nas, i htjeli bi da idemo ko Bojagić sa njima u predizbornu koaliciju. Oni su svi šutili. Niko nije imao hrabrosti reći, pa čekaj, kako ti može biti bliža Sanda Benčić nego Ivan Penav? Ajme sad da recite kako to može biti. Ali može biti, ako gledamo globalističke politike koji Andrej Plenković provodi 8 godina ovdje i Sandru Benčić, njezine politike, oni su jako slični. Čekajte, je li to HDZ ili Andrej Plenković? Ovo je izjavio Andrej Plenković, ali svi drugi su šutili. Šutnja je znači odobravanje. Prema tome i njegov je... Znači zašto vas pitam? Zato što postoji teza da je HDZ bez Plenkovića, a i na neki način se to iščitavalo iz nekih Penavinih izjava, da je HDZ bez Plenkovića prihvatljiv Domovinskom pokretu kao partner. Ali mi nikome ne biramo. Nismo mi izabrali ni Sandru Benčić u Možemo, ni smo izabrali Andreja Plenkovića HDZ-u, ali ako Andrej Plenković ide u koaliciju, ne u koaliciju, ide u izbore, u izbornu utrku ide, i ima hrabrosti izaći i reći, moji partneri su u sljedećoj vladi SDSS, ostale manjine, liberal Hrebak. Ako on to ima pravo ići, on je izabrao svoj put. Što onda mene pitate, ću ja ići sa njim? Ako su ovi izabrali Možemo, ekipa, točkaste koalicije i ovo, ja tu ne vidim Domovinski pokret. Što bi bio nulti uvjet za postizbornu koaliciju s HDZ-om? Ma nema s HDZ-om, niti s SDP-om. Ja na to ne pristajem. Nulta točka s koje će Domovinski pokret krenuti u izbore i koje će držati se i poslije izbora. To vam je migrantska politika, zaštita hrvatskih granica. To je nulta točka iz koje mi ne odustajemo. Zaustavljanje ove demografske katastrofe koja nam se događa i povratak ljudi izvana koje smo potjerali. A što ako vam, recimo, Plenković sve to obeća? Ne vjerujemo da će on to obećati. Prvo, on je sam odabrao svog koalicijskog partnera, to je SDSS. Mi ne pristajemo sa SDSS-om u nijednoj kombinaciji, to je jako bitno reći. Domovinski pokret nikad neće biti u vlasti, bit će oporba ako treba 100 godina, sa SDSS-om nikad neće. Što kao Milanović? Mi nećemo, samo molim vas, niti ćemo ikad biti u vlasti sa Možemo, na primjer. To su dvije stranke koje su isključene iz svake naše, jer te stranke nemaju gazde u Zagrebu, nemaju gazde u Hrvatskoj. Razumijevanje je, čini mi se, s obje strane identično, otprilike tako se misli, može čuti i od njih o Domovinskom pokretu. A što ako on... A što za Domovinski pokret? Ne, isto tako se, mislim da možemo jasno reći da ne želi isto tako s vama u koaliciju. Pa prema tome, te dvije stranke su... Vi ste tu vrlo čisti. Da, svi su tu čisti. Da. A što ako vam Milanović poslije izbora obeća sve ovo što ste nabrali kao nulu?
ti uvjeti. Sad ste me pitali, će to Plenković obećati, sad ste me pitali što Plenković obećati. Program Domovinskog pokreta će biti na stolu. Naši mandati će biti dvoznamenkasti i oni će se morati prilagoditi ili će se dogovoriti između sebe. Ili će se dogovoriti, a ja vam sad govorim realnost. Ja vam sad govorim realnu stvar, kako ja vidim da će se odviti ovi izbori. Ja vidim realnu stvar da će HDZ sa svojim najvjernijim partnerom, to je SDSS i manjinci, dogovoriti se s Možemo i sastaviti vladu. To će biti najrealniji scenarij koji će izbjeći Domovinski pokret u svakom slučaju. Izbjeće ga svi, jer neće niko od njih. Rekao sam, migrantska politika, možemo se vratiti malo na migrante. Prošle godine, evo danas je status objavio, pogledajte na Facebooku, ministar Božinović. Objavio je status sa hrvatske granice. Ta slika je stara, jedno 6 mjeseci je se slikao, ja mislim da je ta slika stara. Ja i oni danas su to, oni su to danas objavili kao zaštitnici. Zamolit ću režiju da pokaže na video zidu. Zaštitnici hrvatske granice. Ljudi koji su prošle godine 83.000 migranata registrirali u Hrvatskoj. Registrirali u Hrvatskoj. Vi ste pratili isto neki dan gdje je uhvaćen švercen migranata, mislim iz Maroka, da je bio, prevozio je 23 ilegalna migranta, kod Karlovca je uhvaćen, dobio je kaznu, znači švercen migranata, a znate što je napravila sa 23 migranta koje je on švercao? Policija je izdala potvrdu. To Andrej Plenković radi cijele ovog svog mandata. Krši hrvatski zakon, krši hrvatski ustav o granicama. Znači, on krši to i on dijeli potvrde na 7 dana. Dobro, što bi trebao napraviti po vama? Sad ću vam ja reći, pustite mi samo minutu. Da. Znači, on registrira svakog to vam je isto, da bi vaši gledatelji znali. To je isto, ko da hrvatska politika, policija, krim policija, uhvati dilera droge sa kilu heroina, da ga uhvati, i da njega kazni i da onda policija uzme i dila tu dalje drugu. Što je isto i ovo sa migrantima. Što bi policija s migrantima trebala po vama napraviti? Što bi trebalo napraviti? S migrantima. Deportirati ih u zemlju odakle su ušli. Odma, isti trend. Prvo, ne dozvoljavati da je šuplja nam takva granica, a stavljati sliku sad svoju i da mi štitimo svoju granicu, a prošlo ti je 83.000 ljudi koje si ti registrirao. Koliko je bilo noćnih aviona koji su vraćeni, ti migranti iz Danske, iz Švedske, koliko su vraćeni u Hrvatsku? Jedno 10 letova ja znam, imam ljudi koji rade u institucijama tim. 10. Kako ste doživjeli ovu Milanovićevu danas objavu o granice? Nisam je vidio, da vam budem iskren. Nisam je vidio, ali vidio sam, čuo sam kad ste komentirali sa gospođom Ahmetovićem da je on u tom stilu da treba zaštititi granicu. Da. Pa di si bio kad si trebao štititi granicu, gdje ste bili svi? Ne vidim, ima tu veliku razliku u zaštiti hrvatske granice između Milanovićeve vlade i njegovog ministra onoga Ostojića i ovdje sada Andreja Plenkovića, ja to ne vidim. Nama curi kroz granicu ko kako hoće. Ali što je bitno da vaši gledatelji shvate? Da ne misli da mi nekoga mrzim, da ja nekog osobno mrzim, stvarno ne mrzim nikoga. Ali jel mi znamo koji su to ljudi koji mi je nama policajac u kombiju ispiše i da mu potvrdu na 7 dana da ima pravo. To je zapravo davanje azila. To je davanje azila. I taj čovjek, nije baš jer zapravo... Je, gospod Domagoj, sad ću vam reći kako je. I sad se tog Afganistanca kojeg smo mi dali papir na 7 dana. Mi ne znamo ko je taj čovjek. Taj Dobre. Čovjek isilovac. Jel taj čovjek, to sve mladi ljudi, vojno sposobni ljudi. Dobre. I taj čovjek ode u Dansku. I ovi ih uhvate u Danskoj, vide s tom potvrdom, oni vraćaju u Hrvatskoj. Što ćemo mi s tim ljudima? Što ćemo mi sad s tim ljudima kad se nama ti ljudi vrate? To, mi koji imamo 3,5 miliona stanovnika, Jel mi razmišljamo, jel vi želite svoj stan, svoju nekretninu, svoju njivu, svoju zemlju da ostavite svojim unucima ili mislite ostaviti nekim ljudima iz Afganistana ili bilo gdje? Niko neće moj stan ostaviti njima ako im ga ja sam ne ostavim, jer vlasništvo nije povredivo. Nije vlasništvo povredivo, ali vidit ćemo za 5 godina, 10 godina, da vam je neko govorio za 5 godina, da vam je neko govorio za 2 godine da će biti rat u Europi, isto bi rekli pa to je nemoguće. E tako sad govorite za 5 godina, 10 godina, ako znamo da je 300.000 radnika, ovdje govorim legalni ljudi koji su došli raditi ovdje, ako je njih 300.000 ovdje, pa sad zamislite za 2-3 godine kad malo ti ljudi stanu na svoje noge pa dovedu svoje obitelji. To je milion ljudi. Ako vi od ovih 80.000 ljudi, ko zna koliko je hrvatska policija će još izdati tih potvrda i koliko je izdavala tih potvrda. Kad se ti ljudi sliju u hrvatsku državu, pa ljudi su, 15.500 ljudi je poginulo da bi obranilo ovu državu i da bi stvorilo ove granice i da bi granice bile nepropusne. Pa ja želim, i ne mrzim zbog toga nikoga, ja želim da u hrvatskoj državi žive Hrvati i ostali ljudi koji žive ovdje na ovim područjima stoljećima. Ja s tim problem nemam. Ali želim A strani radnici vam smetaju? Pa smeta mi.
Imam pravo to reći. Smeta mi. Iz kojeg razloga mi smeta? Ne zato što ih ja mrzim, nego zato što smo svoju mladost potjerali u Njemačku i Irsku. A mislite li naše mlade ljude prisilno vraćati ovdje u Hrvatsku ako oni ne žele? Kako riješiti taj realni problem? Otjerala ih je politika. Dobro, ali kako sad riješiti realni problem? Sad ću vam ja reći. Realne probleme kako se riješiti? Sve se može riješiti, gospodine Novokmet. Svjedoci smo nekih vremena koji su se događala u zadnje 2-3 godine, jako velike izazovna vremena, što se svašta dogodilo. Je li vama neko mogao reći prije 2 godine da će neko zabraniti? Ne, pustite me, samo da vidite šta je moć države. Šta je moć države? To gledatelji moraju znati. Je li vam neko mogao zabraniti da vi iz Zagreba odete u Samobor? A imali ste ograničenu slobodu kretanja. Što država to može napraviti? Znači, drage ljudi, država mi je zabranila da odate iz sela u selo. Stavila je policiju i rekla ne možete više ići iz sela u selo. Ne ulazim, zašto? Dobre. U to uopće ne ulazim. Shvatio sam što hoćete reći, da je moć države velika. I država da ne može riješiti da se naši ljudi mladi koji ona potjerala svojim politikama poreznim, svim ostalim politikama, malim plaćama i svim ostalim. Država to ne može riješiti. Pa nemojte me reći. Država sutra proglasi izvanredno stanje, pokupi ljude u kafiću, muškarci i otjeraju u rat. Ovisi o vašim životima. Polaže država i s mojim i s vašim. Prema tome, i da država nije u stanju, nego Andrej Plenković, njegova globalistička politika, nije htjela to napraviti. Nek svoje ljude neće raditi neko za 800 eura, otići u Njemačku raditi za 2000 eura. On će dovesti Nepalca, Pakistanca da radi ovdje za 800 eura. To je zamjena stanovništva preko puta bez rata, bez ičega. I ne smijemo mi kao mlada nacija ne upozoravati na to. Ne upozoravati na to. Izgubit ćemo državu, izgubit ćemo njive, polja, stanove, kupit će nam, neće niko oteti, neće vas niko ubiti, ja ne govorim, može će vas neko ubiti, kupit će vas za 10 godina, za 20 godina, za 30 godina, ja neću biti živ, ne govorim ovo zbog sebe, ali ja želim da u ovoj državi za koju sam se borio, da živi moj unuk, moja unuča, da žive tu i da žive njihovi unuci. Da rezimiramo na kraju, sirenski zov Milanovića nije upalio kod vas. Kod nas ne može upaliti ništa osim programa Domovinskog pokreta s kim izlazimo na izbore i s kim tražimo povjerenje građana. Na građanima je da izaberu hoće li to biti Domovinski pokret ili će to biti ove dvije stranke koje su dovele ovo, da su zarobile ovu državu, sve institucije su zarobile spavukom mrežom da vi ne možete u institucije su zarobljene. Hvala. Hvala vam na gostovanju i ja samo na kraju još jednom podsjećam gledatelje, nadamo se da ćemo vrlo brzo dobiti vrlo važne vijesti koje ste najavili na početku ovog razgovora vezano za informaciju o mogućoj lokaciji masovne grobnice iz Domovinskog rata. Ja sam sve dao od sebe, sad je na institucijama države i u Božjim rukama, što bi ja rekao. Puno hvala. Hvala vam.